Pa dobro, ja ne znam kolika je ta suradnja uopće bila prije, tako da ovo ne znam kakve štete nanosi funkcioniranju države, osim što je možda građanima dosta tih sukoba, same retorike i načina na koji se ponašaju predsjednik Republike i predsjednik vlade u ovoj teškoj situaciji kada građanima rastu cijene, kada su zapravo na pragu siromaštva. Ja mislim da je to jedino što je problem. Dakle, mogu li građani trpjeti takvo ponašanje čelnih ljudi države? A što se tiče ovoga na Klisu, očito je predsjednik države išao na nekakav način dovesti u neugodnu poziciju samog predsjednika vlade i samu vladajuću strukturu koja je najavila bojkot, dakle, predsjednika države. I ono što u narednim danima će sigurno biti veliki problem za vladajuće, to je ova dilema koju je nametnuo predsjednik države, to je ili Finska ili Hrvati u Bosni i Hercegovini. Dakle, kada dođe ovdje u Hrvatski sabor, zapravo potvrđivanje ulaska Finske u NATO savez, a ako dotad ne bude riješeno pitanje izbornog zakona, odnosno rješavanje nacionalnog pitanja Hrvata u Bosni i Hercegovini, ja mislim da će HDZ biti u velikim problemima. Jer bio sam prije 10 dana u Mostaru, ljudima je tamo dosta deklarativne podrške Hrvatima u borbi za ono što piše Ustav u Bosne i Hercegovine u Dejtonskom sporazumu, a to je da su Hrvati konstitutivni i da imaju pravo birati svoje predstavnike. Oni traže konkretne poteze, netko će napadati ovu Milanovićevu inicijativu, ali to je prvi konkretan potez gdje Hrvatska pokazuje da će iskoristiti svoje članstvo u međunarodnim organizacijama, da će internacionalizirati to hrvatsko pitanje i povući određene poteze da se konačno riješi hrvatsko pitanje u Bosni i Hercegovini. Mislim da će to biti jedno od ključnih političkih pitanja u periodu koji dolazi. I HDZ-ovcima neće biti lako opravdati to da im je Finska bliža nego Hrvati u Bosni i Hercegovini. Znači, će to biti potvrđeni novi ministri, kako da je na to? Kao što smo rekli, to je dekriminalizacija vlade. Ona bi bila potpuna kada bi ova vlada u potpunosti otišla i kada bi se raspisali novi izbori. Nitko više u Hrvatskoj ne vjeruje da Plenković uopće ima kapacitete izabrati ljude koji imaju sposobnost ili koji nisu pod teretom nekakvih istraga. Vidjeli smo što se dogodilo sa ovim njegovim novim ministrima. Evo, već imamo Paladina za kojeg oporba može slobodno već početi prikupljati potpise za opoziva. Čovjek je nedavno postao ministar. Ili evo sada, dakle, ministra Filipovića, koji još uvijek nije postao ministar, a protiv njega se već organiziraju prosvjedi. Tako da je jasno u kakvom je stanju povjerenje, odnosno kako je povjerenje hrvatskih građana u vladajuću garnituru. I jedino rješenje, a vidim da su kolege iz opozicije, čujem da su prikupili potpise, da će uskoro biti rasprava i o raspuštanju Sabora. Imamo dva ta zahtjeva, naš Mostov i ove lijeve opozicije, oni su odlučili sada ići, a mi čuvamo ovu našu, kada netko od ovih ministara upadne u afere, a svi smo svjesni da će se to uskoro dogoditi. S obzirom na to što upravo govorite, dakle da možda čekate pravi trenutak. Dobro. Znamo da za raspuštanje Sabora treba određeni broj. Danas nas pak čeka situacija gdje će, pretpostavljamo, dvoje zastupnika glasati za sebe, gdje je upitno hoće li biti bez tih njihovih grupa koji glasaju sami za sebe dovoljna većina da ih se potvrdi kao ministre. I nakon toga će doći neko drugi na njihovo mjesto. Hoće li se pri tome u potpunosti poštivati proceduru? Pa ja to ne mogu tumačiti, dakle, jer to bi trebalo pitati pravne stručnjake, nekoga ko bolje poznaje, dakle, i poslovnik i sve ostalo, ali mi imamo problem tu da nama je li nešto zakonito ili nije, tumači Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav u kojem vladajući imaju većinu, a kad se radi o nekakvim bitnim pitanjima, onda odlučuje Ustavni sud u kojem su opet vladajući iskadrovirali svoju većinu. Tako da sve što mi možemo, možemo negodovati kao što negoduju i hrvatski građani do izbora. A na izborima možemo promijeniti stvari. I ja ne bih želio da se hrvatski građani osjete nemoćni pred ovom bujicom afera, kriminala i korupcije. Nismo nemoćni, odnosno niste nemoćni, sva moć je u vašim rukama, ali na dan izbora. I to molim, evo, hrvatske građane da nikad ne zaboravim. Hvala. Hvala.